tragovi krvi. Na mjestu zločina. Na brutalan način ubio. Svi su znali za njegovu prošlost. Ali nisu mogli ništa učiniti. Sve je bilo uzavut. Dobrodošli na mjestu zločina, prvi hrvatski čukran podcast. Ja sam Tija. Ja sam Filip. Opa, bravo. Mm. Danas... U, usta su mi tako suha od ovog keksića, <laughs> neću lagati. A molim te predstavim to govoriti ja sam ih pravila <laughs> i ne zvuči kao kompliment. Mm, ne, ne, super je. Ali... Mislim, gledaj, to su keks iz kutije, tako da, što, što, što očekivati bez glutena. Da. Ali okej, okay. do doćel, ako nas želite sponzorirati, podrovka. Apsolutno, da. Buras. Ej, e. Eh. oni fakat imaju dobri proizvoda. Da, stvarno... Vidite kako vas možemo hajpati. Da, apsolutno. ako i um... Da, nemam ga. Ako i vi... <laughs> I onda su ju pronašli su njene dijelove u kutiji. A ako vas zanima još nešto što iz kutije, imamo dolažile gluten-free keksiće. Ravno iz kutije. <laughs> da je za džabe. Hello? Kužiš. Kad? Ali jednako tako dobre su i domačice. U, ne domačice. <laughs> ne, ne, ne. <laughs> Definitivno ne. Domačica i serijska ubojica. <laughs> Dorate to wow. Ako niste poslušali te epizode, zašto niste? Zašto nismo taj mim napravili? Naredil ću taj mem. Da, okay. genijac. Mm. E, Mogoče. Ovaj, danes pričamo o enem slučaju, mm -hmm. ki. E, Filip ne zna nič o ovom, samo tam reči. Jaz znam vse informacije. <laughs> okay. Ne, ne znam, našta. Če je to slučaj, ki se je zgodil v Japanu, ten trn. Tiridi din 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 din. Ne, to je kinesko. <gledan> ne, to je rasistički prema vsem. To je kinesko, ne, to je rasističko. Vau, putujemo na Dalek in no. istok. Da, idemo folistično, najstočnije. Ampak desno, ali to je? To je prvi put, bili smo na Ljasci, to je blizu. Da, le s druge strani, mislim. Ko gledaš na, na malo. Mislim, geografski. Je pošto to... je zemlja ravna. <laughs> zemlja ravna od tukaj. Levo, jaz sem skroz desno. Japonska. Istina, da, tako da je to najudaljenije mogoče, dejansko. Ampak, da, preden odputimo v dalek Japan in obučemo <laughs> naše kimonoje, to je isto rasistično. <laughs> um, da podsjetimo ljude Dobro. na prodaju ulaznica oh my God, da. za naš Prvo live event. Promo, halo. Gdje ste? Što ste? Tko ste? Gdje ste 16.6. Je, uh, ja znam odgovor. Gdje je barem vas 50. <laughs> u Zagrebu, u Ksetu. U 8 na večer. Tako je. Ispred pozornice. A gdje smo mi? Na pozornici. Bum. I svi smo zajedno na mjestu zločina. Oh. Wow, možete vjerovat da ovo nije bilo uvježbano? Jer ja mogu. <laughs> Uživo s mjesta zločina, kažem 16.6. Link ćemo staviti u opis. Uh -huh. Tako da molim vas kupite karte ako možete i želite doći. Okay. Ovo će biti sad prvi put da radimo live. I po meni, koliko ja znam, Zadnji prvi put. Hrva... <laughs> A, <šta? laughs> Prvi bilo koji hrvatski podcast koji ima live show. Uf, apsolutno. Mi mi smo istražili. Mi razbijamo granice, mi... Ono, kako se kaže? Uh, trailblazers. Tako je. E. To uh, nismo istražili. Ugazili puteve. Operativni, operativni izraz ovdje je da nismo provjerili. A, ma jesmo. Ali... Nema šanse. Sigurno. Stari moj, pa a ko, ko bi imao? Istina. Ko bi imao live? Pa mislim... Probajte, ajde. <laughs> ne, stvarno niko nije imao live, znam to. Slažem se. Ja to znam. <laughs> Anyway, Mi ćemo biti prvi koji imamo. Full želimo da to bude nešto što će se kasnije opet ponavljati, što će biti ne da. samo u Zagrebu, nego da će se preširiti na druge gradove. Turneja? Kao Covid. <laughs> da, neka turneja. Da. Tipa da idemo izvan Hrvatske, izvan Uf. granica, lijepe naše, uh, bok Slovenija, uh, Bog bok bok Srbija, Crna Gora, bok. Njemačka. Apsolutno. samo Japan, sad Sve. samo napravim di <laughs> <laughs> Svugdje ćemo doći, pa makar jedna osoba samo došla. Ne, nećemo to, ne mogu reći. Za sada. Tako da, ako želite da dođemo u vaš grad. Skupite ljudi koji će doći I organizirajte nam sve Nađite mjesto, prodajte karte Mi ćemo doći Ne, ne trebate, ali samo Mislim, doći ćemo svugdje kad bude bilo dovoljno ljudi Tako je A počinjemo sa Zagrebom zato što tu imamo Ko smo vidjeli da imamo tu naviše ljudi Mislim, tu smo I tu smo, da Da, tako je Mislim, meni, ja volim putove, tako da To bi doslovno bio a dream come true Znači, da ovo radimo I da od toga Živimo i da idemo na jebenu turneju. Uf. Molim, ništa drugo ne želim. <laughs> Ni, to je doslovno to. Doslovno ništa drugo. Znači, to, to što želim. Slažem se. Tako da, e, U svakom slučaju, dođite. to će biti, program je sto posto tajan. <laughs> Nije. Imamo jedan live slučaj koji obrađujemo. biše Ali nećemo vam reći koji. Da, ne, ne, ne. Nećete ne, ne. znat u naprijed. Da se ne bi vi pripremili bolje nego mi. <laughs> da. Jer to ne možemo imati. <laughs> tako da bit će slično koje epizoda jedna podcasta, ali nimalo slično ko epizoda podcasta. E pa sa, onda mi e, također to će biti one time event. To neće se snimati, neće se reproducirati, tako da tko dođe, mm -hmm. iskusit će jedinstvenu priliku iskusiti ko, nas. Jamio, nas. Jamio. Iskusiti nas. Da. Iskušajte. Ne. <laughs> mm, ok. Dođite iskusiti nas. Tako je. Veselimo se, ja sam jako... 50-50 sam Jako uzbuđen i prestrašen, ali ne, bit, bit će super. Mm. da čekam, da. I to je tako brzo. Da, To je absolutno. za malo više od mjesec dana. Je. Tako je. da, A! Hit, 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 yes. hit. Dobro, sada kad smo radi taj promo, Aha. možemo, krenuti na suče. Možemo odletiti. Pakiramo torbe. Croatia eh, Airlines do Frankfurta i onda iz Frankfurta normalnim avionom. Skroz do Skroz Tokija. <laughs> <Trbije> do Tokija. <laughs> u Tokija do Milokija. Ajmo. Dakle, ovako. Idemo u Tokiju, stvarno. Mm. Do obitelji koja se zove Miyazawa. A, ok. To nije bilo strašno. <laughs> mm. Četvero ljudi u familiji. Čača, -ča, koji se zove Mikio. A, slu... Cool. Zatko. Mikio. Ili Mikio. Ne znam koji je nagasak. On ima 44 godine. Mm. E, radi za nekakvu veliku, ogromnu marketičku firmu. Mm. Koja je, među ostalim, mislim da 99. Hmm. brandirana riječ Wi-Fi. What the fuck? Da. Jesu to smije? Oni su, da, oni su, mislim, oni su smislili kao taj... Buraz. Da, taj naziv, znam si to. Okej. Okay. A oni, ono, rade sa, ne znam, Microsoftom, sa tako nekim hmm. ogromnim klijentima. E, rekla si 99. to smisli, je li ovo se događa... Ovo se događa 2000. godine. Uuu, savršen, savršen spoj, molim, 2000. u Japanu. Da. Znači to je ono, pokemoni na vrhuncu svoje moći. Ne vem, kad so prišli po. Ono baš je Sony, PC, PS5, i... bili... ja. Nisem igral, ko sem bila bila leta. Jaz sem bila v osnovi, ja. Osnovnoj, da, da ja, tam sem bila tudi bila. Tako da, definitivno so poceni bili tu. Da. Koj, kaj, Dreamcam true. Okay. Well. Hm? Znamenaj, žena, majka in domačica. <laughs> <laughs> ne vem, skaj, kaj, demanjca, ne kravljice. Sprašuj, zmaj, zmaj, Jasuko, 41 let, mm -hmm. ona je bila in učiteljica. Mm. Ženo mojko učitelj. Ženo <laughs> mojko učitelj. Ja. Jako dobro. E, Nina, ali sa 2i presladko na n I in na i A. Kjuh. Ah, ja, želim tako nazvati svoje djete. Dosta kjuh. Jako lepo. Ok. Osem godina. Mm -hmm. e, mala full voljna in trenirala balet in nogomet. Obožavam. Do two genders. <laughs> Vsakiča s Nina. Zato ima 2i. Ja. Ker so 2 eyes, 2 mees. <laughs> In najmlajši uh, mali, ki se zove Rei, isto A, super. Če dobro, lahko. Rei. Rei. Ja. Sam, uh, on mali ima šest let. Jaz sem imela uh, poznanico, mislim, imao še vedno. Sedaj. Rei. Ne, uh, Rea. In to mi je isto super. Ime. Rea. Znam eno Reo. Reo. Super. Ampak Rei, to nikoli nisem čula, zelo mi se sviđa. Ne, blizanci Rei in Rea. Ne, res je bilo sludno. Rei in Lea. Tako da jih totalno siješ. Ne, re in Nina. O, stravično, da nas sijoša. Ujoj. E, Mali je imel, poteškoče v razvoju, pomalo. Pomalo. Imelo <laughs> je težave z govorom. Kot da jih jaz sem zdaj imel. Ne, ne znam točno kakršen problem, ali nekakršen problem s govorom. Nisem rečila. Oni so reči uh, se focirali na to da, to, da to riješi. Mm -hmm. se 1990. uselili u tu kuću gdje su tada živjeli, okay. a to je jedan predio Tokija, jedan od 23 distrikta, Dobro, drugi najveći, na zemljopisni podcast. Da, da, koji se zove Seta, Setagaja. Mm -hmm. okay. a, drugi najveći? Da. Kakav je a, ne socijalni znam status drugi. toga? Mislim kao ono je okej okay neki, okay. neki ono... Da, da je bio je okej okay s time da je... Znači, Tipa ovako... trešnjevka. <laughs> Recimo, da. Točno tako. Uh -huh. Oni su živjeli u jednoj kući, uh -huh. koja je bila kao na dva, na dvije kuće, ka, kao spojene dvije kuće, ajmo ja to tako reći. Dvojna, mm. znači da dijela jedan zid. Da. Ok, e... polugrađena kuća. Dobro, ali ti okay. kao znaš <laughs> okay. e, Ja sam tako, na primjer, građana više vidjela u Engleskoj nego ovdje, ne? ovdje baš nisu... Mm. I naravno, tako da su onda imali znači, dva ulaza, kao da su dvije kuće, ali zapravo ispaja taj jedan zid, ako, što si rekao, sad ja sad samo ponavljam. E, je, je. <laughs> u jednom dijelu, u jednoj kući su živjeli, znači, Mikio i Mija zava znači, obitelj, a a drugo je živjela majka od Jasuko, okay. znači, žene, i njezin, na sestra i njezin muž. Okay. Aha, ok, znači njih troje tamo žive, oni žive ovdje. Znači jedna okay. obiteljska atmosfera. Tako je, da. Hmm. I park je odmah iza kuće, što je bitno za ovu priču. Hmm. Znači park, okay. ograda od parka i odmah njihova kuća tu. Okay. ok. i sad taj park, vlasti su odlučile tih godina da će proširiti taj park full. Odlično. I trebali su, zapravo su otkupili masu kuća Hot I to su se zapravo bilo ono ghost town To to zato što uh -huh. se masu ljudi već odselilo Bilo oko dvjestotinak familija uh -huh. I svi se odselili u, osim četiri familije Znači te dvije koji su bili u toj kući i još dvoje susjeda Niko drugi tu više nije živio uh -huh. Ok? Okej. Okay. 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 Tako da malo onako Malo eerie. Da mm. I oni su se trebali isto odseliti kroz okay. par mjeseci mm -hmm. E sad, dolazimo do 30. Oh, dan prije slavljeg dan godine? Mm -hmm. Da, da. Uh -huh. Oni su se full pripremali za slavlje, u Japanu je ovo još veće slavljeno nego ovdje. Uh -huh. e, oko 6 popodne išli su u spenzu, znači familijski. Uh -huh. Oko sedam popodne, suko je nazvala svoju majku, inače su pričali bez ize, i pitala je li može Nina doći gledati televiziju, ona je rekla uh -huh. naravno. Uh -huh. I mala je pošla kod bake uh -huh. i došla je doma do 9 i po. Dobro. Okay. A to je še dan prije stare godine. Taman se želi napraviti ono foro, doček nove godine na HTV-u, ko imamo ono, što so snimili v rujnu, pa oni imajo, dočekajte z nami novo leto. Pije vas Severina, čeprav Severina v Dubrovniku nastupa, pa potem na novo leto. Zadnja znana aktivnost v hiši okay. je... Mikio koji je pročitao mene sa posla na večer u 10.38, znači overworked. To, definitivno. <laughs> I to na 30.12. molim. Znamo da je pročitao mail, znamo da je to bio on uh -huh. jer je morao ukucat password ah. uh, za, za uču mail. Okay. Oko 10 na večer je neki prolaznik u parku čuo neko vikanje iz kuće mm. i rekao kao da mu, mu zvučalo kao da se neki ljudi svađaju. Ali kao nije bilo ništa ono sad Ekstra da bi da. on Allerman. pio, da. Mm -hmm. Mm -hmm. A oko 11 i po, neko od ovih susjeda, znači ili njezna majka ili sestra, ne znam, oni su čuli kao full glasan zvuk, neki udarac mm. oko 11 i mm -hmm. I to su skontali prema nekakvom programu koji su gledali na televiziji pa su aha, to je bilo tada, ba, ba. RTL Direct, točno je. Vratili su se sa RTL Direkta točno na kraj gospodina na ono kad ima Konačno. I to je u to vrijeme. Da. Za, za ni pet minuta. Ko, ko, je, ko, je, ovo glasan dok pokušavamo skužiti je li stankica povijedila? <laughs> I dobro, sutradan mm. ujutro, majka od Jasuko, Mm -hmm. Zove kćer i mm -hmm. htjeli su se dogovoriti što ćeš raditi u veće bla, bla, bla. Jasno. Do, doček nove godine je vrlo no, važno. Ne. Što nosiš? Ona se, ne samo da se ne javlja, nego su, mm -hmm. uopće ne zvoni. Ok. Jer su njihove telefonske linije bile prekinute. A kao, pre, ok. To kao Stravično. prekinute kao od... Kao Da, ali... Dobro, oni nemaju isti broj, očito, ali mm -hmm. pre, prerezane su linije od ovih, od mlađe obitelji. Tako je. E, okay, dobro. Onda ona kao ono, ok, kukurac, mm -hmm. idem na vrata, mm -hmm. pođe na vrata, zvoni, niko se ne javlja. Mm -hmm. Desno ujutro. Ona kaže, dobro, no šta, koji kurac, idem ja za svoj ključ, kopiju ključa koji imam, mm -hmm. i uđem unutra. Dobro. A joj. Da. Ne veselim se, šta će sad ovdje ne, biti. Ne, ne, ne trebaš. Prvo što je našla je tijelo od Mikija. Mm -hmm. To je bilo na, u prizemlju. Mm -hmm. On je na dnu skalina, mm -hmm. očito izboden i naravno. Okay. Ona ide gore, mislim, odakle muda. <laughs> Prva stvar koju napraviš praviš onda kao, ha, ovdje ležimo moj zet, zet. <laughs> moj zet proboden ovdje leži. Znaš šta, ja vide dio ostatak njih. Vjerojatno Možda ostali, nešto više vjerojatno više vjerojatno ostali, su, <laughs> da, vjerojatno oni ostali spavaju u miru. nema <laughs> <ja> mi <laughs> njih probuditi na gradko. Da, neću za policiju. Što da. koji je jebeni ubojce, što uvijek unutra, ono. Da. Iako, um, dobro, da. Do, Meni bi to point. prvo. <laughs> Dobar Meni bi point. to prvo, pa ja bi se usrala. Then again, što ako je tvoja kćer negdje i još uvijek ju možeš spasiti. Pa zove ovaj nađe sekund. Brzo. Dobro, da Ne znam. I ona se penje hmm. gore i nađe i tijelo od svojeg kćeri, što je fucking užasno. I mm. od unuke isto tako. One su dvije bile izbodene, još više i još gore. I okay. do toga ću se vratiti kasnije. I onda zadnje pođe još u sobu od malog greja i vidi da je on zadavljen oh, u svom krevetu. Ne. Da. Eee, okay. onda kaže, ok sad ću da sam policiju. <laughs> Mislim da je vrijeme. Ok, ništa ovdje što ja mogu napraviti. <laughs> Dobro da sam provjerala. Halo? <laughs> da, dolazi policija i počinje istraga. Mm -hmm. U, u jebenoj kući, mm? bilijardu dokaza, mm -hmm. Doslovno. Znači, ne može biti više okay. dokaza nego što je. Dobro. Doslovno, ekipa se slikala i sa polaroidima ostavljala. E, eto, skoro. Eto, skoro, boga mi. Dobro. Znači, ovako. Prvo su naši oružje s kojim su ubijeni. Svi? Da. Ok. Dva su. Jer Jedan se nešto dogodio. Znači, prvo je sa šijem i nož. Aha, ok. Stravično. Ali, Dobro. on po, ono, on kao? point, jesi sad skoro rekla on point? Da li nisam mislila reći on brand, kao ja, Aha, po japanski je, Da, da jega sa fucking katanom, ono. <laughs> <laughs> znači su e, katanu od tisuću slojeva čelika. Još jedan njihov kuhinski nož, hmm. iz njihove blazice kuhinje, koji je neki A, znači, Santoku nož. Sashimi nož nije bio njihov? Ne. Aha, okej. Okay. To je donesućeno. Santoku mi je poznato. Ne znam. Gledala sam sliku, ali... Imam feeling da je to kao nije brand, to je kao izgled nože, je to Ja mislim jasno. da, da. Okay. Ja imam feeling da sam mi doma. Toku. Ja mi... Moj, moj, stari se pali na tak japanske školarke, ne. zašto to rekao? Ne, na, na japanske noževe i to kao, imamo katanu doma i ta sam, oh. tako da, da. No, da, S... da. znate ako se ikad nađe tako neki nož, znate Aha, ovo kao malo, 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 ajmo reći malo širi da. širi, da. Naše su prvu pomoć koja je bila otvorena uh -huh. i naše su krv od male, na nekim bandažama iz prve pomoći. Okej. Okay. Onda su našli... Ja odmah sam si zamislio da je ona bila kao još živa pa, i da je išla kao pomoć. slušaj, pomo... mm. reći ću ti što se misli da se dogodilo, okej? Okay. Doći ćemo do timelina, predpostavljenog. Aha. I onda ono koji je možda ipak kao dva, mm, vidićemo. Okay. Uglavnom, naše su u banji ili ti kao u kupaonici dobro, vrlo agresivan način za, is <skrisa> <Zato> što... <skrisa> za, ispraviti se na točan... <skrisa> Joj, znaš šta? Jeba pa čuti mater. E, naši su, pazi ovo, govna u wc -u. <skrisa> Koja pripadaju u Šta? Šta? Ne, ne vrišti tviku. Molim? Da. Da. A? koji kaos. <laughs> ovo nije, ovo fakat nije smiješno, ali je... Ali ti ono govno, ha ha ha, mislim jer si muški. Čekiš, ne, ali, ne, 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 nije meni sama činjenica da su ušli all oh, look shit, nego je činjenica da je lik ubio nekoga, ah, pa prosralo ga. srat usrat. <laughs> pa i onda to je stres. Nije pustio vodu. Da. Ovaj lik nije normalan. Iskreno, mislim, Same. Mene bi isto vjerojatno prosralo da sam ubio cijelu obitelj. I nije, ne, on je sašla na peslušaj. O, oh, Isuse Bože, okej, okay, dobro. Znači, oni su išli, tom, <laughs> za skupili glupog, su to za govno. glupog policajca koji dolazi i pušta vodoka, onako, ovo nam ne treba. Nako, jesi ti upravo? <laughs> da, naravno analizirani su tu, uh -huh. to govno, uh -huh. tu storicu. U uh, profesionalno. I, <laughs> uh -huh. I našli su da je je onako jelo sa špinatom i sezamom. Uh -huh. Zvuči dobro. I kao nakvim string beans Okay. Kao ljudi u Japanu su rekli da je to onako dosta dosadno jelo, kao koje, koje kao ono old school neko jelo koje bi ti tipa mater napravila ili baba. I ona tu sad ima neka prepostala, ha možda je živio s majkom. Bla, Dobro, to je, to je far da. Da, full. Jako. Full. To je kod da nađeš grah i kažeš, u, da, bio je na prvo maju, je bio on u Maksimiru. I posuda su naši, tragove njegovih cipela, koje su Slazenger tene, Slazenger je za golf. Mmm, ne, ne, mislim da ne. ne. Mislim da nije samo za a, golf. mislim nije samo za golf, ali je kao... Schlesinger? Sle, Schlesinger. Ja sam doslovno sam tražila e, e, kako se pre, pronunca. No. I tako se <laughs> kao što sam ja rekla. Slazenger. Evo sa, sad, šta? Ne, ne, mislim, vjerujem tako, ja tebi da si jer ti našla... Što bi bilo ono kurac. Da si ti našla nekoga kako tako. To je britanska neka. Je. Da, znam, Nego. zato jer u James Bond uh, Goldfingeru <laughs> oni Aha. igraju i James Bondove loptice su Schlesinger Aha. Je to vaš bowl, James? Ne, moj je to Slize, že 3. Je tako nekdo? Aha, correct. ok. Tako da. Dobro, I stand corrected, morda. Mislim, če no, je Sean Klaunder rekel Slize, onda. Ok, whatever. <laughs> oni so prodavali te tene v Japanu, mm -hmm. ampak plot twist. Ok. Ta veličina tena. Ok. In ta veličina tena bila je bila dostupna samo v Koreji. Oh okej, okay. zanimljivo, mm -hmm. veličina 56. <laughs> naši su također krv koja ne pripada nikome od uključena, na tipa gamanima i tako okolo pokuči, znači oh. njegova krv, znači imaju sve, tada... imaju govno, imaju krv, da. imaju o, otiske, jebate, slušaj daj, znači nema šera. Okay nađu pun kurac njegove robe <laughs> koje on ostav za sobom. Što, <laughs> što? Ok, kad si ti rekla na, unutra pun kurac dokaza, nisam mislio <laughs> da. da Mislim se kao, naš su tri dlake. što <laughs> <laughs> Šta je ovo? Dostavim Lik došao kao oprat robu kod njih, ili šta se dešava? A, kad smo već kod pranje robe, ne. doći ćemo do tle. Ne, slušaj. Hmm? Znači, ovako, on je imao, to jest ostavio, <laughs> okay. ribarsku kapu, naš ono kao, Ona, bucket, hat, bucket head. Crnu jaketu, Uh, -huh. uh, neku majicu dugih rukava, rukavice, šal okay. i neku crnu maramicu koja je bila full ispegla. Ne? Onda su ljudi kao rekli, u sigurno je onda, možda je živio sa majkom. No, što opet se vraćaju na to kao opa, jer, ona, jer kao majka, ko, da. ko pegla da. maramice. I to je majke. Najčešće. Pa, jedino majke. Idem, idem o, majku, maravice. idem zavad mamu. <laughs> Meni je mami danas rođena, by the way. O, oh, sredno rođena. moje majice. Čestitate rođendan. Čestitate moje majci rođendan. Ali ovo je već prošlo. Ne, ne može. <laughs> <laughs> e, I parfem Drake no. Znači to je imao. I sad meni ful zanima, ja sad želim, znači taj je parfem želim ga pobrisat. Hmm. Je to normalno? E, je, apsolutno. Kao ono, zanima me kako ta čovjek je... Da, kako je ta kuća? Jer onda, kad promisliš, oni su to osjetili. Da. Da. Prije što su... U, uh, ma, tako ma, kažeš, tako, tako kažeš je malo čudno. E, mogu ti napraviti drugu najbolju stvar, mogu ti se posrat ovdje, pa će biti kao u njihovom WC-u. <laughs> Nisi jeo špinat i sezam. Uh. Vlakna. Istina. Vjerojatno zato, je dobro Da. da. E, sva, e sad ovako, što se tiče prane robe, policija je skužila da je sva roba oprana u takozvanoj tvrdoj vodi. A, -a. A Japan ima meku Ok. Vodu.

Dobro, wow, ovo je, ovo je, da, now this is some sam fucking detective work. Aha, ovo je ja sad već, sam več, to obavila. <laughs> ovo su sad već uh, fucking informacije. Da, da. Malo smo, je, jesu ljudi u, ono, jesu policajci u Japanu kao kompetentni? Ne znam. Ok. Naše su neku torbu, nešto kao između pederuše i ruksaka, recimo. Znači, like, baš sam želio reći, like je obučen brutalno. Bucket Buckethead, pederuša. Ne, užas, Ima sliku, stavit ću sliku na Instagram. Aha kritično. Aha, jer mi je baš Mislim, zvuči kao pa ono takvi. pa Buckethead je. je kritično. Molim? molim pa molim, zvuči zapravo užasno odmah. Oh, ja, koji, ja koji dižem svoju pederušu ovdje sa kauča i Buckethead koji želim godinama Mrzim profurati. Mrzim Buckethead, to mi je odvratno. Buckethead znači, to mi je 10 od 10. teba užas, užas, no, na. Ako nosite Buckethead, slajdite nam sa slikom u DM. Katastrofa. Posrat ću vas, mislim, no pun intended. <laughs> pun intended. Ne, E, znači, nešto između peteriša i ruksaka, ta, ta neka bursa. Uh -huh. I na njoj, u njoj su našli, ili na nju ne znam, nekakav djelić kao grip tepa koji se zapravo stavlja na, na skateboard. A, vi, znači, friar skater, rekao sam to cool. Mislim, osim činjenica da je ubio četvrtu ljudi. Čekaj. <laughs> okay. Iza kuće je Aj, skate park. <gasps> u skopu parka. Okej. Okay. Također su našli u toj, znači čestice parfema iz tog, na, uh -huh. na toj torbi, i pazi ovo, pjesak, kao čestice pjeska. Dobro. I oni imaju forenzika, znači može Aha. tresat pjesak Dobro. da zna točno iz koje pustinje. Oh. Što je bolesno, nisam Dobro. znala da je to moguće. Jebeno. Kako? Jebeno. I to je iz pustinje u, Koreji. u Južnoj Kaliforniji. <laughs> Šta? Znači, red zemlja nije ravna ploča. Jer je to na skroz suprotnoj strani zemlje. <laughs> Ok. What the fuck? Dobro. I to u blizini nekakve vojne baze. I ona su ljudi, o, oh, šta? Oh, je li neko on došlo? je, došao... Je li on tajne informacije neke kao koje su se mogle tresati sa vojskom ili neki kurac pa su ga onda... Međutim, ok, dobro, vraćam se na taj... Zapravo, ok, ne odmah ću reći, možda zaboravim. Zataj Za taj pjesak, jer to je malo onako far-fetched. No, no shit. <laughs> da, mislim, kao ne, sigurno je otamo. Aha. Ali kao ono da je to osoba neka koja je sad ili to neki ili neki čovjek ili šta da, ne, ili neki Koreac ili je jedno i drugo. Jer u Japanu je bilo ljudi koji su bili iz američke vojske i tako mislim. Tako da mogu biti neko kao otamo. Moguće. Ali iako je moguće isto na primjer da je to ono second hand je i da je doslovno lik to naručio ili da je kupio od nekoga... Što pjesak? <laughs> Torbu. Aha, to da, i to je isto je jako moguće. Mislim, Plus kao pjesak, pjesak, kao mi ovdje vrlo često, kod nas u Južnoj Europi vrlo često dohuja pjesak i Sahare. Kao bude zbog vjetrova i zbog Dobro, pa ne kao može dođe? Amerike ne, kažem da ne može. Nije suludo zapovjerovati da je stvarno negdje došao taj pjesak, onda je negdje se prenio negdje, pa se negdje prenio negdje i došlo jednostavno do tamo. Je to I to nije ono 5 tona pjeska jebati. Da je lik dan prije bio u Kaliforniji da. i nekoga ubio tamo i onda hopno na avion e. do Koreje, kupio tenisice onda se vratio do Japana i ubio obitelj, tako da, ne dobro. Uglavnom, sa svim tim dokazima i, i nakon istrage, oni su skužili da je ovo bio timeline. Mm. Dakle, okay. da je ubojca mm -hmm. ušao, da se popeo, znači jebi ga park je bio odmah da a se popeo na stablo mm -hmm. i krajograde... Je se popeo ili se dovoljno brzo zaletio preko rampe za skateboard <laughs> i preletio? Moguće, okay. neću to izuzeti. Ne znam, neka neka je li mogućnost. policija to da, pretražila? I onda se uvuko kroz... Ne, ajoj, ne volim, ne volim kad napraviš tu facu i kad se tako scimaš, okay? Da, kroz mali prozor u banji A, na prvom katu. Neugodno. Da, i čak je maknuo komaricu svoj meni, mm. ono protiv buba. Mm -mm znači e, me, ja, meni je to takva strava zato što su meni ušli u kuću u Manchesteru dok sam bila kroz da. na prvom katu mi smo imali znači, nekakvu kao sobu koju su samo ovi e, moji cimeri svirali, jedan je bio bubno, a drugi je bio gitarist onda bi oni tu imali masu svoje opreme mm. je soba je bila premala da ih stavi krevet oni su tamo bili i uglavnom imali smo kao jedan veliki, veliki prozor i poviše njega jedan prozor koji je mali koji je bio otvoren na kip mm, na kant. i onda je ta osoba <laughs> Alik je provukao ruku i uspio je otvoriti veći prozor, tako je, mm. i ušo tako, što je totalna strava mm. yeah, da ti absolutely. ne ulazi u kuću. I tako mm. ova isto, znači ušao je, ali to je baš malo, mislim da slike i kuće. Okay. I onda pošao u sobu od malog prvo, mm. smatra se da on prvi na stradu, okay. našao ga u krevetu ono ga davin, i odmah ga zadavio na imamo neko vrijeme. Da. Dakle, misli se da je to bilo oko 11-11 hmm. okay. znači... i po. Jer 11 i po su čuli onaj udarac. Okay. Znači... Tako da se da je tako nešto. Znači ono, vrijeme kada su Jer, spavali. Jer 10.38 je ovaj bio na kompiteru. Znači vrijeme znači... kada su djeca spavala sigurno. Da. A roditelji još možda čak bili dolje i tipa čivali. A Ne, mama je bila sa malo. One dvije su bile skupa. I sad ovako, kuća ide ovako. Znači imaš hmm. prizemlje. Mm -hmm. Prvi kat, drugi kat. Opa. I gore je kao neki lov tamo reći, mm -hmm. do kojeg se zapravo trebalo doći sa, kao tavan. Mm. I gore su imali neke krevete isto i do njega se moglo doći sa onim stravičnim skalinima koji, koji, se spuštaju ono s, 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 i dižu. da, ono... da, to mi je stravično, e? pa, mrzim to mm -hmm. iz svih filmova, užasno sam traumatizirana. I one dvije su gore spavale. Aha, I sada su dvije... na tom tavanu kao. Da. Dobro. Ne znam, čudna je full kuća, stav, stavit ću slike, okay. je neobična. Ja sam baš želio reći čudni su Japanci, zašto oni spavaju gore? Da, baš jesu, ne znam. Dobro. I sada, e, onda sad, znači, policijski je bilo kao da, da ona misle da je Mikio možda čuo nešto da se događa gore, iako ne znam kako bi čuo malog. Dobro. Ako ga je na spavanju, okej. Okay. A mo, moguće da se mali probudio taman kad ga je vidio i onda se zavrisnuo dovoljno. Možda. I da je on krenuo prema gore, da se tada susreo sa, sa ubojicom, u ovaj ga izbode nožem. Dobro. Nož je puknuo u njegovoj glavi. Oh, je. Taj sa si <laughs> to tako rekla. <laughs> <laughs> Pretanak. Okej. Okay. Onda on padne niz zaskale i Dobro. znači tamo ga je našla sutra dan. Okay. Sve krvo. Aha. Susretne i ona kao je se uh, u to, to komešanju, komiša, ove dvije su valjda ili došle dole mm -hmm. ili on njih našao, ne zna se. Dobro i došao je do njih na drugom katu ili na skalama, ih je našao i ona ih napao tim nožem, međutim taj nož je bio puknut. Aha, okej, okay, da, tako I je, on on, okay. I onda je on pošao u njihovu kuhinju. Aha, on je kao, pričekajte ovdje, da. onda se vraćam. I ona u među vremenu je otvorila tu prvu pomoć i pokušala malo je pomoć. Jer kao možda je, mislila... možda malo... Možda je mislila da će... Da, pa on je njih dvije na, tim puknutim. Steven, možda ona misle da on ide ća Da, pa onda, da je Ajoj. E, je još gore. ali da. I onda se on, znači uzme taj drugi nož i vrati se i dovrši ih, ali totalni overkill. Znači izbode ih milion puta. Da, to smo još imali prije, kada nešto pođe po krivu, ajmo reći, u planu, i onda kada, se mora, kada moraju nadoknadživati ti ubojice, onda kao Paš pretjerajo, ker se kot izfrustrirajo neki kvorac. Ne, ampak onda... ljudje govorijo, da je to verjetno nekdo, ki je imel morda problem s ženskami. Aha, opet, dvoje... opet, majka. opet majka. Da, mm. dominantna majka. Dominantna majka, ki mu radi string beans in špinat. Zases. Tira ga, čeprav ne moli doma. In ne, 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 ne sme sra doma, zato ker njoj smeta buka. <laughs> dogleda dnevnik. <laughs> Uglavnom da, i ona je kao to bilo, aha, dobro, možda stvarno mrzi žene, jer mislim je ljutna žene, da. pa se onda na njima iskalio tako. Mm -hmm. Uglavnom, a sad druga je teorija koju je neki lik iznio koji nije znači vez s policijom, nego koji sve ovo gledao. A znači i... ko, ko, mi. Tako, da, da, <laughs> <Okay>. da doslovno. <laughs> dobro. Ali zapravo mi to nekako malo više čak ima smisla. On kaže da su, zapravo da je prvo napao malog, da njemu ima više smisla da je prvo napao malog, pa onda malu ubica, da je tamo mm -hmm. bila i mater. Mm -hmm. I onda, jer oni su bile skupa, okay. i onda da su one ili vrisnule ili nešto, okay. i se čulo tu da se nešto događa. Dobro. Onda dođe Mikio, da. on njega znači napada, da. to se sve dogodi, njemu pukne nož Dobro. i on je dole kraj kuhinje tada u tom trenutku, uh -huh dođe u kuhinju, uzme nož drugi da. i vrati se i njih, njih dokraći. A među vremenu, kao možda, pošto je on otišao u kuhinju, bla, bla bla, moguće da su one krenule prema gore. I krenule se prvom, prvom pomoći. Da. Tipa. Mm. I krenule prema gore, ali nisu uspjele doći u zaskavu. Znači, stra... Užasno. Stravično. Ne znam, što god je, nešto toga se dogodilo. Okay. Mislim, prepostavljamo. I nakon što je ubio, Ubojci uh, ubojice ostao u kući masu. Da, šta, se, šta, šta onda? Onda, on je doslovno odspavao malo na kauču. Ok. Da. Uh, pio je nekakav čaj koji je našao, mm -hmm. jeo je masu sladoleda. Pio je masu sladoleda. onda je morao srat. Se, sad, da. Bio je na kompiter, ovo mi je stravično. Ajde, u 1 i 18 ujutro, i otvorio neku bookmark stranicu koju je on imao, ono, Dobro. bookmarkom, neku kazalište, tako gledo to. Što? Da. Ajoj. A, ne znam, to mi je stravično. To je vrlo stravično. Se mislim da možeš vidjeti taj prizor. A, to, ne, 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 neka... vidim ga, odmah čisti rekao, odmah ga vidim. Oh, ružno. Ili tako? Ružno. A, ružno. <laughs> Neugodno. No, odvratno. Baš je eerie nekako. Da. I ovo mi je sve nekako fu stravično, jer je jako je čudno ponašanje. Pa da, da još uvijek briješ u kući gdje si ubio četvero ljudi, uključujući <laughs> dvoje djece i da si otvorio kompjuter i sad gledaš tamo nešto, zato je bolji internet. Nakon što se postroji gdje si pustio vodu. <laughs> Koji fucking kurac lik, ono. <laughs> I pojao se jedno 60 slavi, <laughs> da. Da, i, ono, I onda si iza toga, mislim, očito skinuo svu robu i šta presvukao e, si, šta, šta? prepostavljam da se presvukao, ne znam, ostavio tu svu robu, okay. uzeo je masu njihovih stvari, od ID-a, kartica, nekih papira iz škole, nekih njihovih dokumenata, pizda materina, doslovno, <laughs> sve, no, svašta, full random stvari, uzeo i bacio u kadu. I onda se, molim? da. Okay. Ono šta? I to mi je najstravičnije sve, naravno da je stravično da, su, da je ubio ljude, da. ali to neko još ekstremno čudno ponašanje da. mi je još stravičnije. Sve što nekako izvan nekakvih normativa da. i nekakvih... Jer mislim, ok, pričali smo o ovome. pričali smo o ovome sa, kako se zvao, uh, fuck, kako se zvao onaj lik koji je na ljasci ubijao... Hanson. E, da je onak puštao, Jasne, puštao ljude u, uh, u, u šumi pa ih onda lovio. Da, da. I onda smo pričali o tome kako u tom trenu se žrtvama se taj lik čini kao ono najkripi, najstrašnija osoba koja postoji na svijetu. A mi smo pričali kako bi mi u toj situaciji, kao mi sami kao ubojice bi bili kao, ovo jako kripi. <laughs> Tako bi ja, kao da sam taj lik i upravo ubio četvrtu ljudi, bi bilo kao, malo je kripi u ovoj kući, kao da. mračno. I onda kao, možda me neko dođe i ubije. Je. Očito se dešava, kao postoji presedan. <laughs> Tako da, sama činjenica da neko može tak nešto napraviti i biti u toj situaciji toliko dugo mm. i radi toliko puno čudnih stvari koje su baš ono nekako intrus, mislim, jebeno ubio ih ja. Ali ovo je nekako da, kao je još, još povreda ekstra, da privatnosti i nekakvog ono baš zadiranje u nekakvu intimu. Kao baš je ugh, da. neugodno. Slažem se. I ono, mislim, obično ljudi kad učne nešto tako užasno mm. bježe što prije mogu to se isno, iz, izvadi iz te situacije. Da. A ne je ovaj, baš, baš nešto satima. Marimiranje u tome. Baš da. Mm. Baš to Mi se kao, ne, ne zna se tko je taj lik. Stani. O, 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 Ma, mislim, di su, di, su, te obrve otišle gore? Pa ne, mislim, neću samo vas to sve. I uh, on je uzeo nešto para, ali nije uzeo okay. sve pare koji su imali. Ja, moguće da je on tipa long lost son njihov nešto uh -huh, Pa neki kao da je član obitelji na neki način i onda da je došao kao osvetica. Jer je ovo baš kao ono, Grusom. Jer ko, kao osveta, pa, se, pa ih onda želi ubiti i ubija ih na onako jako krvoločan način, a i onda to kao zadiranje u privatnosti i uništavanje nekakvih kao memorija ili tragova na njih kao život mm. na sličan način kao što su oni o. učinili sa njim. O, o. Mm. tu teoriju još nisam čula, tako da, mm. interesantno. Eto, kao što je ovaj lik izmislio potpuno svoju teoriju, <laughs> potpuno remam, tako i evo sada ja stavljam svoju teoriju u... Uočito loto-bubanj teorija da. koju ljudi da, imaju. Da, ne znam, e, samo ne znam, e, to je dosta far da mm. oni su imali nekog izgubljenog sina. A ne mora a? biti izgubljen sin, može biti ono, e, brat od nje mm. ili nešto. I njega. Ili njega? Ne znam. Uh... S obzirom da nije otišao u kuću do ubiti majku mm. i koga već, se, sestru, sestru, brata. Sestru, e? da Možda je njegov Uh. Provjerit ćemo. <laughs> Šta provjerit? E, znači ćemo ja policiju <laughs> u Japanu. Ja slišam da je to u teoriju. Jesi li razmislili o ovome? <laughs> Iako skužili po govnu, po dena u govnu da je ista obitelj. E, e mislim, a ne znam. Ne, jel govno ne? ima dena? <laughs> Dobrodošli na tragu, jel govno ima dena? <laughs> Ne znam, pa znam da im je da je krv bila druga grupa, ali možeš imati drugu grupu, ali možeš skužit' možeš ali imat... je rodo ne znam koja je riječ, mi... koju sam Ne že znam, rječali, ne, ne, jesu li u rodu. u rodu, pa. e, uglavnom, Lik je ostavio dosta vrijednih stvari. Znači, nije mm. očito bilo, motivacije očito nisu bile pare. Kužiš, uništio je im sjećanja. Dobro. <laughs> dobro. E sad ovako, znači to DNA testiranje, Aha su proveli kad su mogli, je li, jer je još uvijek 2000. je bio onako dosta u dana, ali su napravili što su mogli mm -hmm. i jedino što znamo, dan dan dan, slučajno da. ne riješen, <laughs> jedino što znamo je da je li, da je muško, okay. znači to znam, surprise, Mislim, surprise. u, baš me iznenadilo me strašno. A, šta? Čekajte, hoćete reći ne. <laughs> da je visoko oko 170-185, da je, pazi ovo, age bracket između 15 i 35 godina, no 20 mm. godina manje više. Okay. I da, ne, u biti ovo ne znam ovo znaju, ovo je njihova procjena, Aha. po nekim drugim stvarima sam se slagala. Aha, um, po, po bucket hatu. <laughs> <laughs> da, 15, mm, mm. možda... Ovo je ten, Preko 45. 30, a, ne znam iskreno. <laughs> I da su, pazi ovo, da su mu roditelji porijeklom, jedan iz Istočne Azije, a drugi iz Južne Evrope, to negdje blizu Jadranskog mora. Mora. Tako da, opa, ljudi, check yourselves. Before you wreck yourselves? Mm -hmm. Ok. Policija, znači, gledali su, znači, rekao sam da to bio skate park. Mm. I navodno ljudi su rekli kao, da, on se svađa s tim skaterima često zato što su kao full bili glasni i irritantni Aha, i on kao... se znao s njima nekad poseđati, Mikio. Mm. Ali mislim, jebote, pa nije to, da, nije to, to je... dovoljna motivacija za ovako nešto nešužasnost. I oni no. su rekli kao, dao je dosta skaterska odjeća, navodno. Ha. Ne vidim baš. Dobro. Mislim, ja kad pogledam ovakvu na. ok, ali zapadne, tako da ne znam za da. Japan. Uglavnom, ne znam. Također, ne znam, bile su neke druge teorije, jer neka, neki taksist je pokupio neka tri lika tu mm -hmm. večer. Kao tamo negdje blizu. <laughs> ne, kao... <laughs> odvezo ih je negdje. Uh -huh. I kao jedan od tih lik, bili su full čudni, bili su neki middle-aged men i jedan od njih je krvario, imao neku ranu, nešto, ali u biti isto ga nije ništa ispalo. Naravno, mislim, šta? Mm. Pa, Jer ono, da. kao ljudi će pa možda nije samo jedan uvojce, možda je više ljudi. Je li moguće to? Ja mislim da nije. Mislim, znaš, samo jedan set otisaka, jednu... Znaš, ono, dena od samo jedne osobe, ne znam. Da. Mislim, dobro, malo... da, istina, to I to je, je fucking neriješeno. Ne, ne, ne je član, Znači, dan, i dan dva prije su vidjeli tog lika zapravo koji je tako obučen bio. Aha, okay. Na jednoj stanici, bli, neću uopće pokušati izgovoriti. Uh. Ne, tako daleko ne tako daleko od... Jel imaš zapisano? Nikove? da? Ajde. Seoga... Kuen <laughs>

Uf. Da, i uh, lik je bio znači obučen u kao neku skatersku odjeću. Mm, mm, mm. To su svi tako opisivali, pa eto, ed, možda nekim bude. I ta ista osoba je kupila sa šim i nuž. Šta? Kako su to našli? Slike iz supermarketa, nemam pojma. I samo taj neki lik... Ne znam, svi Tiju ti te. vi slike, šta ja znam, da. stravično da. Dobre. I to, tog istog lika, to je pod istim opisom, su vidjeli isto taj dan, kao jedno, samo jednu milju dalje na stanici koji kao imaju između 35-40 godina po nekim ljudima. Ne znam. Dakle, je slučaj nerješen. Oni su rekli, ok, vjerojatno neko iz Koreje. Because of reasons. Kako bezobrazno. Pa ne, pa prosti, ali smo li rekli da su i tene. I ova voda je, mislim, roba bila oprana u robi. oni su full bili kao, mi želimo samo svoj svojo reputacijo držati bla bla. bla. Niko v Japanu ne bi nikada dobil. Ne, bolje šta čemu. Če nekakve zločine. Ne, ne, ne. Ne. <laughs> ne. ne. Mi, Japan, ne, nemojte čitat ništa što se događalo prije 1945. godine, što je Japan radio. Molim vas, lijepo. Ba i tad. Oni su zamolili Koreju da sudjeluju u tom, jer oni su, uh -huh. dejan, oni su testirali fucking svakoga. Famiju uh -huh. Familiju susjede, uh -huh. tebene te skatere, ne znam, ja sve... Dobro, šta mislite njude... o o Bucketheadima? Pa onak, ne znam, čini mi se, možda nije moj džir, ali čini mi se, opa, plju, pljuni u ovo. E, ljude, ne znam, s kriminalnim dosijema jer je bi ga to hmm. su imali. I sad, ovo je se dogodilo prije 9-11. Dobro, da. I, istina. <laughs> da, ali onda je tu, e, zato što nakon 9-11 se počele dosta mijenjati stvari i tipa hmm. e, dosta država uvelo to da kad ulaziš unutra trebaš dati otisak prsta i tako to. Tako je. Više, ta, tada još nisi morao, tako da u e, biti je mogli su ljudi dolaziti. Bilo i otići. Da. Da, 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 da. da, da. A ko, I Koreja, oni su rekli, ne, Mi nečemo ne. sodelovati v tem. Mi nismo. Ne, mi ne nosimo bakterije. Naši ljudje to ne rabijo. To je, ne. Mm, sa šimi nožem. Takav zločin. Mm. Takav, ne. Vaš sa šimi. Jeste vi to probali? To je smeče. Nikada. O njo ga. Oke. Kdo okay. ko, ko da kod nas je deš, ne vem. Če vap. Oke. Okay, loše usporedba. Buri. Oke. Okay, isto loše usporedba. <laughs> In to je to v biti. Znači, še so uvijek ne zna. Nisu našli nikoga, fuzi se potrudili. Da, vidim, da su što baš... Tipa 200 i nešto tisuća ljudi je na tom slučaju bilo, tada. da, da. Sada ih je još uvijek tipa, ne znam koliko. Dobro. Kako... Dosta ih je. Isuse Bože, ono, dobro? Da, znači još uvijek je otvoren slučaj, još uvijek oni govore da. kao, svake godine se do, dava apel isto ljudima, kako no. imati ima kakve informacije, ništa, mislim... Si... s Prošao, Tako se. da ćemo i, mi ćemo isto proslijediti isti apel i ako neko zna I nešto teorija. više... Znaš kaj? Znaš šta? Meni dođe mi da to napravim. Da im pošaljem kao mail. E, by the way, e, jeste li, li sam... razmišljali o ovom? <laughs> <Profil. laughs> Iako je ove, ove Gmail nekog običnog lika iz Hrvatske. Ali da ja vama kažem. Da, da vama tatica kaže nešto. <laughs> o teorijama. Da. Hmm. Tako da ne zna se. kad bi se znalo... Bilo bi super. A ne zna Strava. Stra, stravično. Strava, znači, kome padne na pamet? Zašto? Koji je motiv? To je, to je velika stvar. Koji je motiv u Jer ovo nije, nije ono kao, aha, moguće da je nešto samo kao pošlo po krivu, ne. ili da je bila nekakva pljačka, ne. ili nešto, ne, lik je otišao kubiti sa šimi nož prije, ono, Da, kaj, jedan da, dan da, jedan da, prije, no. i onda u mrkloj noći ušao kroz prozor i fucking izmrcvario ih i onda još tamo napravio čitavi kaos. Da. Jako čudno. Jako meni zvuči čudno. kao neko koje je očito mentalno. Mislim neki da nešto. Problema. Je, da. Ili Ali ima osobnu vendetu zato jer im je u rodu. <laughs> Možda. ja neću, neću isključiti tu opciju. Ili je policija zataškala nešto i onda su kao namjerno radili full jako i kao bili joj ne, mi smo testirali ovdje pola milijuna ljudi. Pa, možda je zataškala jer kažem ti Japan, oni nisu full htjeli priznati da je neko japanac. Da, da. Da, da, Nego su cijelo vrijeme gledali na nekog vani, pa, nekog, s obzirom, nekog vani, obzirom, S obzirom da su išli testirati vodu unutar koje je oprado nešto i onda rekao, da. O, o, <laughs> evo ga, evo ga, na, sigurno nije japanac. <laughs> Šta sam rekao? Odmah sam znao. Ono da su 45. stvari koje napraviš na poti. Kako uopće ma... možeš to? I ono broj, ovaj ovaj točan broj toga nema tu Japanu. Da, jer je rasprodano, to... A... jer ga svi Ne, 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 Sad, kad sam otišao na stranicu provjeriti, bilo je samo shipping to Korea. Ne može. Ne, to je dobar detektiv uvijek, iskreno. Ne, brutalno, iskreno brutalno. Napokon, ne, je... nešto radi. <laughs> S obzirom da je Korea samo došla na to i rekla, Eh, ne. No, fuck you. da. <laughs> mi nećemo sudjelovati u ovome, zato jer, uh, fuck you. Da. Dosta dobro, dosta zavao, da? Mm, mi mislim. Mislim, ne, ne sviđa mi se, čisto dobro. I nije zavao, ne? I nije zavljeno. sve što sam sad rekao povlačim automatski i odmah. Da, stravično je, apsolutno stravično. Iako je potresno, naravno, cijelu naciju, mm. on još uvijek se o tome priča. <inaudible> jer kao potresi Japani, kao. Okej. Okay. <laughs> Ti si to rekla, nemoj sad meni tu srati. I da. Jesu oni promijenili onda neke zakone u vezi noževa? I don't know, kaj? Ne znam. <laughs> znam da je ona kao za Australiju bila, mjenjali su puške, to i onda bilo kao a, više nema sashimi noževa, osim ako nisi profesionalni. Šef. Sashimi šef. U, sa, o, sashimi, sashimi šef. šef. Predobro, sashimi šef, sashimi šef, sashimi šef, sashimi šef. Koliko vi puta <laughs> možete reći sashimi šef? Oljično. Pet puta? Deset puta? Uh, pošaljite nam snimku sebe koji govorite <laughs> sashimi šef <laughs> u DM-ove, pogledat ćemo i ocijenit ćemo vaš trud. Mm live u Dijamovima. E, još jednom vas posjećamo 16.6. u Ksetu live da, show. Da, Prvi i ne jedini, prvi od I mnogih. I nadamo se ne zadnji, Tako je, jedinstvena mogućnost da nas vidite live. Budite ako imate imate... dio tog ekskluzivnog kluba. Također, ako dolazite, pohvalite nam se malo. E, Donijet ćemo neke stvari koje ćete mm? moći... <laughs> ove kekse. <laughs> <laughs> gluten free. Oćiš? Ajde, čekaj. Ajde, stani. Ako dovoljno ljudi kaže, koji ide na show, da žele gluten free kekse tamo probat, ti na ću Freak, Exos, Akset, 606. Ali baš ove izrečite. Specifično ove tu, da. <laughs> Sačuvat ćeš ovih pet koje još imaš do tada. <laughs> Dogovoreno. E. Tako da... I donijet ćemo ljudi... još neke stvari koje ćete moći. Mm, mm, mm. Biće stvarno unik... Da, experience. Pa će biti experience. Tako ono, je, kao tako Mi sad sve ovo... Biće, ali ne stvarno, <laughs> biće kao... Dijelomično će biti planirano i vrlo namjerno, ali će djelomično biti stvarno kao potpuno improvizacija. E, ali da, da vidimo... apsolutno, da to je isto da kažemo. Ovo, nije, ovo ništa od ovoga nije skripted. ljudi. Ja da. ne znam kako i komu misli da su nas ljudi to pitanje. <laughs> ja stvarno ne znam što vi mislite o meni. Koliko nisko mislite da, da, ono, da, ovo ništa, da, da je ovo skripted. Ne, ne bi nikad napisala ništa od Isključivo improvizirano. Isključivo improvizirano. Da, da, i to si malo krivo napisala. I bi... <laughs> Isključivo <improvizirano>. I biti <laughs> bi... će tako i na live isto. Tako Tako da boste videli. Mislim, biti ćemo pripravljeni normalno, kot smo pripravljeni nas sam na vsak mm. slučaj, mm -hmm. ampak da, biti bomo pripravljeni za vsak slučaj. Za taj slučaj. Da, jedva čekamo i nadamo se da vi jedva čekate. Da. Ja su što da su ljudi veći rekli kao, joj, točno taj datum nisam, joj, točno tad ne mogu i tako. I nadamo neki se... ljudi su promijenili planove. Oh, et, svaka čast. Shout out, ma, idi. Tako je, ali razumijemo da ne, mož... ne mogu svi, tako da nadamo se da neće biti zadnji. Da, nadamo <laughs> Osim toga, komentirajte nam na youtube možete se subscribe molim vas lijepo. Također na spotify Apple Podcasts. By the way, neki dan me friend se napitala kao, koliko dobijate preko Apple-a slušatelja. Molim? Aha, ja mislim par. <laughs> <laughs> ne, ne, kao slušatelja, kao slušatelja preko apple -a. I kao to ne možemo uh, vidjeti ja specifično. Mislim, da mislim možemo kao vidjeti koji percentage, ali A. ne možemo vidjeti točno da. koliko. Tako da, preko čega god da slušate, slobodno slušajte, followajte nas, ratajte di možete ratati, to nam jako pomaže. Uh -huh. To bi bilo to. Da. Za ovaj put. Čujemo se sljedeći put na mjestu zločina. Bye!